Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Ovo morate gledati sad što vam prikazujem, znači ovo nema nigdje. Evo kao što vidite, ekipa se kao tu šora, ovo ono, a na kraju su se svi protiv mene urotili. Znači ja sam se sam morao s njima boriti, evo sad sam tu njega ubio, jer me cijeli game zeza, ne da mi mira. Evo gledajte sad ovo, ostalo ih je 6. Evo samo gledajte moje pokrete. Još sam tu njega ubit. Gledao, oni su skupa, urotili se protiv mene. Njih trojica. I ovaj tu je sad tamo dojurio, ali njega nisu prihvatili u društvo. Evo ga, sam ostao protiv njih troje. Znači ne mogu vjerovati. I cijelo vrijeme me stišću i ne daju mi mira, ali onda sam skočio, pokazao ko je glavni. Gledajte ovo sad. Trojica protiv jednog. Znači, pokazao sam im ko je glavni. Ko je tata u ovoj mapi. Evo ga. Ne mogu vjerovati da sam to napravio. Eto. Ništa, hvala na gledanju, vidimo se, pozdrav.